Na posljednjoj sjednici Općinskog vijeća Lukavac imenovani su privremeni upravni odbori Doma zdravlja, Centra za socijalni rad i preduzeća Rad Lukavac. Prema mišljenju opozicije time je prekršeno nekoliko zakona, te statut i poslovnik o radu vijeća. Po Zakonu o zdravstvenoj zaštiti, član 64, definiše da Općinsko vijeće bira upravni odbor na prijedlog općinskog načelnika Doma zdravlja. Međutim, oni su na prijedlog Komisije za izbor imenovanja uzurpirali su to pravo općinskog načelnika. Tu je povrijeđen zakon. Što se tiče javnog preduzeća Rad, mi već imamo dva privremena upravna odbora, a tamo u zakonu o ministarskim, vladnim i drugim imenovanjima federacije bi stoji da se može imenovati samo jedan puta. Provođenje konkursa za izbor novog upravnog odbora Centra za socijalni rad je u završnoj fazi. Vijeće je imenovalo privremeni upravni odbor, a da prethodno nije poništilo odluku o konkursu, kažu u opoziciji, te najavljuju da će iskoristiti raspoložive pravne lijekove kako bi razriješili novonastalu situaciju. Prvi je zahtjev Općinskom vijeću za preispitivanje donesenih odluka, koji je načelnik već uputio. Dok se odluka ne preispita i nema smisla upućivati drugi pravni lijek, jer odluka nije stupila na snagu. Onog momenta kad odluka stupi na snagu, kad se ona objavi u službenom listu, ona će povući druge pravne lijeke. Naredna sjednica Općinskog vijeća Lukavac zakazana je za utorak. Tada će se vijećnici izjasniti o zahtjevu općinskog načelnika za preispitivanje odluka donesenih na prethodnoj sjednici.